Dijana i Klaudija iz Jordana i Matulja sretne su i velike žene. One su pružile dom i ljubav djece kojima njihova biološka obitelj to nije bila sposobna učiniti. Klaudija je u svoje 3 djece udomila 2 dječaka, a Dijana zajedno sa suprugom udomiteljica je 3-godišnjaka. Zašto postati udomitelj? Pa ako gledam sa svoje strane, evo mi smo se obogatili, svu ljubav usmjerili smo prema tom djetetu, tako da se osjećamo veliko, lijepo nam je, lijepo je djetetu, vidi se da napreduje, da se veseli, da je sretno. 30 udomiteljskih obitelji u Primorsko-goranskoj županiji druže se preko udruge Dam Dom, koja redovito organizira seminare kako bi što više obitelji educirali o vrijednosti i ljepoti udomljavanja djece. Ako se djeca vrate, ona koja su izdvojena iz svojih bioloških obitelji, ako se vrate u još više nesređene obitelji, da ćemo imati tu djecu ili, ne znam, ili na ulicama ili na centru za socijalnu skrb ili ne daj Bože, ne znam, u zatvorima. Nikica Sečen dugogodišnji je voditelj doma za djecu i mlađe punoljetnike Izvor u Selcima, koji će se potkraj godine zatvoriti. I mi ciljamo na svih, nema tu pravila. Znači, naši udomitelji, mi volimo zvati ovo naše udomiteljstvo urbano udomiteljstvo. Zašto? Zato jer tu uglavnom se radi o gradu Rijeci i okolici, koja je urbana sredina. To su ljudi koji, većina njih ima i svoju vlastitu djecu. I dok se nekad na Kvarneru tek malo koje dijete udomljavalo, rad doma Izvor i udruge Dam Dom potvrđuju koliko je važna edukacija građana. Uskoro kreću radionice na sjevernojadranskim otocima, jer nažalost Krk, Mali Lošinj, Cres i Rab također imaju djecu za udomljavanje.